Danas ću vam pokazati 7 grešaka koje sam napravio u ovom stanu. Prva greška koju sam napravio su ove utičnice kod TV komode. Ja sam planirao da budu dvije duple, znači 4, međutim nisam se dobro razmjerio i ovdje nije mogla stati ova dupla utičnica. Tako da sada imam 3. Slična stvar se desila i u spavaćoj sobi. Ovdje su trebale da budu 3 utičnice, međutim kao i tamo nisam se dobro razmjerio i u spavaćoj sada imam 2 umjesto 3. Greška broj 2 je ova kutija sa osiguračima. Ja sam dovukao kablove ovdje iznad vrata, međutim kad je došlo na red kopčanje osigurača imao sam problem da pronađem odgovarajuću kutiju koja će da stane u taj prostor između vrata i plafona, dok sam ovdje imao slobodan zid i mogao sam to da uradim na tom zidu lijevo. Treća greška koju sam napravio su ove utičnice i prekidači koji se nalaze sa lijeve i desne strane kreveta. Kada sam vukao kabel i bušio za kutije, izbušio sam previsoko i kasnije kada sam radio plafon, ovaj rigips mi je došao preblizu utičnica i prekidača, tako da sam to sve kasnije morao da spustim dole niže. Četvrta greška koju sam napravio jeste da nisam koristio aluminijumsku lajstnu za ćoškove, već sam koristio plastičnu sa mrežicom i kasnije sam prešao sve ljepilom i fugenfilerom. Svakako bi bilo bolje da sam ipak koristio tu aluminijumsku lajstnu. 5. greška se desila ovdje u hodniku na keramici. Nisam dobro ispratio redoslijed lijepljenja keramike i u 4. redu se desila greška. Ja sam krenuo sa ovom ovdje pločicom i svaku sljedeću sam pomjerao za 1/3, znači ovo je prvi red, zatim sam ovu pomjerio za 1/3 naprijed. U 3. redu sam to isto uradio, znači pomjerio sam za 1/3 naprijed, dok sam u 4. redu napravio grešku i umjesto da pločica završi ovdje, ja sam je pomjerio za 2/3 i tu sam napravio grešku. Naravno, to sam vidio tek kasnije kada je sve bilo polijepljeno, tako da sam to na kraju i ostavio. Zadnje 2 greške su se desile ovdje u kupatilu i 6. greška je ovaj ovdje desno zid. On je prvobitno trebao da bude u antracit boji zajedno sa onim zidom, znači trebalo je da ide na L antracit boja. Iz nekog razloga kada sam krenuo da radim zid, uzeo sam bež keramiku i negdje tu sam primijetio da sam pogriješio, tako da je već bilo kasno da bilo šta popravljam. I 7. greška, koja je ujedno i posljednja, se desila na ovome odvodu za veš mašinu. Kada sam radio montažu, ostavio sam preduboko u rigipsu ovaj odvod, tako da nisam mogao kasnije da postavim ovu rozetnu i ovaj priključak, pa sam morao da produžim sa ovim nastavkom, tako da sam i taj problem na kraju riješio. U suštini ovih 7 grešaka i nije tako strašno, s obzirom da sam sve u ovom stanu radio sam, prvobitno rigips konstrukciju, kasnije struju, vodu, grijanje, montažu prozora, montažu ulaznih vrata, sobnih vrata, hidroizolaciju. Sve sam radio sam, tako da same greške je bilo i očekivati, jer nemoguće da čovjek baš sve to sam uradi bez jedne jedine greške. U suštini meni nisu ni potrebne ovdje 4 utičnice, 3 su sasvim dovoljne. U
Spavače su također mi dovoljne 2 utičnice. Što se tiče keramike ovdje u hodniku, fuga se stopila sa bojom keramike, tako da se ova greška toliko i ne primijeti. Svakako će kasnije tu doći i neka staza, to se neće ni primijetiti. Sama kutija za osigurače, možda sam se napatio da pronađem odgovarajuću kutiju i možda je malo bio problem da se sve to spoji jer je kutija manja, puno bi bilo lakše tu raditi na ovom zidu sa većom kutijom, ali i to sam završio na kraju, tako da nije strašno. Što se tiče utičnica u spavaćoj sobi pored kreveta, to sam popravio za nekih sat, 2 vremena, tako da ništa strašno. A što se tiče odvoda za veš mašinu, to sam riješio sa tim predužetkom za taj odvod veš mašine. I greška koja se desila u kupatilu na tom desnom zidu je na kraju ispala dobra iz razloga što mi je to najveći zid u kupatilu i da je išao u antracit boju, dobio bi dosta tamno kupatilo, ovako je kupatilo dosta svjetlije sa bež keramikom. Ja već sutra krećem sa opremanjem ovog stana, tačnije dolazi mi nešto sitno od ovoga što sam naručio, krevet, stol i stolice, to mi dolazi sutra. I preuzet ću klimu jer ću prvo nju da postavljam, nju ću postaviti, to ću snimiti zaseban video, a onda ću kasnije da opremam ostatak stana. Tako da obavezno zapratite kanal, lajkujte ovaj video i podijelite ga sa prijateljima. Vidimo se!